Drage Gospićanke i dragi Gospićani, čast mi je i posebno zadovoljstvo pozdraviti vas u ime HNB-a i mene osobno kao prvog dopredsjednika i čovjeka zapravo koji je zadužen za razvoj gospodarstva i poduzetništva. Ne znam ili se dobro čuje? Hvala vam lijepa. Kao što je i kolega Baotić rekao, došli smo vas danas, vidite u kom smo sastavu, jer osjećamo da je ključni trenutak za budućnost Hrvatske, ne toliko nas, nego budućnost naše djece, a vidio sam čak ovdje jednu bebu u naručju koji je poseban pozdrav na početku. Vidite da su s nama i generali koji su nam stvorili preduvjete da u Hrvatskoj razvijamo slobodno tržišno poduzetništvo, temeljeno na znanju, sposobnosti i socijalnoj pravednosti. Međutim, svjedoci smo da smo stvorili Hrvatsku gdje je samo grabež za sebe i oko sebe, negativni kriteriji i sve ono bio jedini recept i jedini zapravo smisao rada. Naši generali su s nama, ako će trebati u novim uvjetima braniti neke temeljne vrijednosti koje mi ne da zagovaramo, nego mnogi od nas svojim likom i dijelom svakodnevno rade. I ne trebamo čitati iz skripata, nego samo pričamo ono što radimo. Jedan od ljudi koji je upravo svoj životni put pokazao kako u praksi, ne demagoškim spektrom riječi, nego dijelima kako se voli svoja lika, je gospodin Starčević, koji se iz Njemačke, iz organiziranog uhodanog sustava sa 3 male djece smatrao pozvan da se vrati na rodnu grudu, otvori ovdje tvornicu, znamo se dugi niz godina, vjerujte da smo mi u Zagrebu znali za svako njegovo veselje, kad zaposli novog radnika, kad isplati plaću. To su njegovi životni putevi koje ste vi u Pazarištima prepoznali i nadam se sada u Gospiću, a mislim da će nam to biti putokaz za Hrvatsku. Ja sam malo govorio isključivo o gospodinu Starčeviću i njegovoj listi, jer vjerujem da su svi ljudi koji svjedoče pred vama žive život prema temeljnim kršćanskim načelima, prema moralnim načelima i prema radu za pokoljenja koja dolaze iza nas. Ja sam evo malo i najavljen kao jedan od poduzetnika koji zaista radim u Hrvatskoj, vodim 2 proizvodne firme, ma koliko to god smiješno ispalo da se može u Hrvatskoj imati proizvodnu firmu, može sa jednim velikim entuzijazmom, sa jednim žarom, ali ne na način da idete na godišnji odmor, da na jahti plovite 3 mjeseca, tako biznis ne ide, nego ga se vodi 25 sati dnevno, znam šta govorim, teoretski se može raditi 24 sata dnevno. I to uglavnom su firme nastajale, moji biznisi na zgarištu nekih koji su se gasili. Znači, okupiti ljude koji nešto znaju i koji mogu pokrenuti. Mi tako moramo okupiti Hrvatsku na makro razini. Dakle, Lika je jedno područje, da vam ja ne govorim, bolje znate svaki dio svoje lijepe Like, od šuma, od prirodnih bogatstava, od prirodnih ljepota, od ekoloških mogućnosti za proizvodnju zdrave hrane, koju je Karlo u svom programu dosta spomenuo, od izvora pitke vode. Ja inače tvrdim, u Hrvatskoj, prošao sam dosta svijeta, zemlja svaka je toliko jaka koliko je gospodarski jaka. Ja ne znam da li su naše vođe zadnjih 20 godina imali nalog da naprave ovo od zemlje što su napravili, ovo je zaista nesramotno, to nije ni za osudu, nego to je za rješavanje po kratkom postupku. Ja to javno govorim. Neću govoriti o pojedinačnim primjerima, ali svi smo svjedoci u Hrvatskoj kakve smo sve tvrtke imali. To je zaista trebalo napraviti ovo što se napravilo, to ni najveći umjetnici da smo im dali projekat da to napravi ne bi mogli napraviti. Međutim, ja i dalje tvrdim i znam dosta ljudi, kao što je Karlo napravio sa svojom pivovarom, kao što mnogi još poduzetnici pokušavaju na bazi entuzijazma. Međutim, zadnji je mogući moment da im mi pružimo nadu spasa.
Ljudi, nije sve izgubljeno, idemo zasukati rukave, idemo možda i simbolično krenuti zajedno iz Gospića, iz Like, to je ipak centar Hrvatske, i prenesimo to šire na cijelu Hrvatsku. Ja duboko vjerujem da ćemo u tome uspjeti, jer i kroz udrugu koje je idejni osnivač gospodin Starčević, na kojega smo ponosni, koji upravo svojim životnim likom, djelom, životnom poslovanjem potvrđuje svaki dan 4 naša temeljna načela koja smo naveli. To su čestitost, poštenje, osobna odgovornost, samoinicijativa, poštenje. Takve u Hrvatskoj trebamo. Ono što je on javno napisao u izbornom programu, da se odriče primanja gradonačelnika, takve ljude trebamo u politici. A ne da ljudi u politiku idu da bi se obogatili. Ne, Karol sve žrtvuje i radit će badava da bi stvorio bolji Gospić, bolju Liku i sutra zajedno s nama